Hvaljen Isus i Marija, dobra večer, mir i dobro svima vama, posebno našim najmlađima koji će večeras nam darovati svoje vrijeme i svoje glazbeno umijeće i ono što su sa svojim voditeljima i voditeljicama pripremali i ono što će u suradnju korepetitora i korepetitorica ovdje večeras prikazati. Proljetni koncert ili koncert u proljeće, možemo slobodno reći, a mladost je to proljeće i života svakoga od nas, ali i grada, i mjesta, i obitelji. Zato djeca, bilo mlađa ili ona malo veća, jesu dar nama svima. Koncert kojeg ćemo večeras moći doživjeti ovdje je suradnja više glazbenika i više glazbenih škola. Učenici Osnovne glazbene škole Čapljina, Osnovne glazbene škole Metković i studentica studija glazbe smjer violina Mostar. Program su pripremili nastavnici Mihajla Pavlović, Gabriela Glavinić, Josipa Markota, Irena Vučić, Goran Končar i klavirska pratnja Josip Bošnjak, Dragan Gutić, Silvija Vukojević. Ono što je sve planirano zbog tehničkih razloga neće moći biti sve izvedeno u programima koje imate pred sobom, točka 4, neće biti večeras ovdje izvedena, rekoh iz tehničkih razloga, a sve ostalo bit će na repertoaru zamišljeno i ovdje izvedeno. Hvala vama koji se trudite s djecom, hvala djeci, Ana Petković, Petra Gutić, Lucija Primorac, Ivan Volarević, Gabriela Maričević, Mateja Gutić, Bernardica Miočević i Ana Barbarić. Jednim pljeskom sve njih pozdravljamo i prepuštamo pozornicu njima.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
jedna baš predivna glazbena večer. Hvala njima na tom daru, hvala i vama na podršci njima upućeno i svojim dolaskom i svojim pljeskom. Sigurno im to znači puno. Mi nastavljamo sa koncertnim događanjima ovdje. Već za dva dana u petak u 19 sati imat ćemo klavirski duo Lukić i Martinović, Lena i Marija. Ovdje u 19 sati očekujemo vas. Biće lijepo. I već smo u pripremama za Ardeju. Očekuje nas bogato ljeto glazbeno. Sve je pripremljeno. Profesori su tu. Vidjeli smo večeras i zanimanje, odnosno materijala, ali sigurno će biti interesa i vašega zanimanja za sudjelovanje u masterklasu i flaute. Vidim tu i Marko Zupan koji dolazi i violine, Evgenija, Irena, profesor Končar, klaviri. 4 profesora klavira ove godine su tu. Dakle, i Staneti, i Đuzel, Marijan, i Oliver Kern, i Dragutin, Dragomir Bratić u 12. mjesecu. Tako da nas puno toga očekuje. Neka vas Bog blagoslovi, a sad ćemo se, nadam se da su već stigle za glazbenike ovdje, njima posebno drage note u picu ubačene, pa će se oni zasluženo počastiti. A evo, i vi se pridružite na čašcu druženja, razgovora, priče i podrške s njima. Do novoga susreta, vaših uspješnih nastupa, uvjereni smo, sve vam najbolje želimo. Ugodna noć.